Dragi učenici 5. razreda osnovne škole, dobrodošli na video lekciju iz predmeta informatika. U današnjoj video lekciji naučit ćete kako izraditi digitalni poster ili digitalni plakat. Nakon današnje video lekcije naučit ćete kako je potrebno isplanirati samu izradu plakata, tek nakon toga izraditi ga i urediti. Također, preuzet ćete digitalni plakat na svoj uređaj i dalje ga dijeliti. A što je to zapravo plakat? Engleska riječ za plakat je poster. Ako pogledamo izvore koje sam ovdje navela, može se reći da je plakat grafički oblikovan oglas, najčešće velikog formata, izložen ili naljepljen na nekom javnom mjestu, na nekakvim obavijesnim pločama, reklamnim pločama, koristi se u promidžbene i u razne druge svrhe. Može se reći da je to oglas, proglas, reklama ili nekakva objava. Ako pogledate Hrvatsku enciklopediju na internetu, na stranici enciklopedija.hr, vidjet ćete da ona kaže kako je plakat slikovno tekstna obavijest izložena na javnom mjestu. Dakle, plakat je nešto što služi za slikovito predstavljanje neke teme i zato je jako važno dobro ga isplanirati kako bi informacije koje se na njemu nalazile predstavili točno i učinkovito. Prije same izrade potrebno je proučiti i istražiti temu o kojoj izrađujemo plakat. Što to zapravo znači? To znači pronaći potrebne informacije u različitim izvorima i izdvojiti one informacije koje su važne. Jer kod plakata je važno da na njemu ne bude previše informacija, već da se istakne samo ono što je važno, odnosno bitno. Prije nego krenemo u izradu i oblikovanje plakata, važno je odlučiti što tim plakatom želimo reći i što će biti sadržaj samog plakata. Prvo odlučujemo želimo li da naš plakat bude informativan, znači da pruži jasnu informaciju o nečemu, na primjer nekom događaju, ili edukativan, da objasni ili pouči o nekoj temi. Kada smo odabrali sadržaj plakata, važno je odlučiti kako ćemo sadržaje postaviti na plakat. Oni moraju imati određeni logičan slijed. Moramo odrediti gdje će biti naslov, podnaslovi, gdje tekst, a gdje slikovni materijali. Slike i grafike. Važno je također da nemamo previše teksta. Iz svega toga vidimo da je dobro prije same izrade napraviti plan plakata ili jednostavnu skicu kao što možete vidjeti na ovoj slici. Osim što je potrebno isplanirati sadržaj plakata, potrebno je također isplanirati i izgled plakata. Važno je ispravno rasporediti elemente kako bi se sadržaj plakata mogao lagano pratiti, bilo da je to s lijeva na desno ili od gore prema dolje. Što se tiče boja, važno je paziti na čitljivost, dakle nećemo birati tamna slova na tamnoj podlozi i obratno, jer se sadržaj plakata neće moći čitati. Kod veličine i oblika slova, važno je odabrati dovoljno velika slova da se plakat može normalno čitati čak i sa daljine, a kod odabira fonta, odnosno pisma za lako čitanje, dobro je odabrati neke od ovih ponuđenih fontova kao što su Arial, Verdana i Times New Roman. Treba izbjegavati fontove koji nemaju hrvatske dijakritičke znakove. Također, važno je kod odabira slikovnih materijala, dakle crteža, fotografija, dijagrama i grafikona, paziti da oni budu samoobjašnjavajući, dakle da se pogledom na njih odmah razumije što je autor htio reći, da nema potrebe dodatno tekstom objašnjavati što se na tim slikovnim materijalima nalazi. Za izradu digitalnog postera, odnosno plakata, u današnjoj video lekciji odabrala sam jedan mrežni alat koji je besplatan i dostupan svima vama bez potrebe za registracijom. Nalazi se na mrežnoj adresi postermywall.com, pa vas molim da upišete tu mrežnu adresu u svoje mrežne preglednike i dalje slijedite moje upute. Nakon što ste upisali traženu adresu u
adresnu traku svog mrežnog preglednika, otvorila vam se mrežna stranica postermywall.com. Dovoljno je da ovdje odaberemo gumbić Create a design. Nakon toga otvara nam se mnoštvo mogućnosti. Ovdje možemo birati da li želimo poster koji će biti samo slika ili želimo na tom posteru koristiti i video. Također možemo pretraživati po temama. S ove strane lijevo možemo birati različite predloške koji su grupirani prema veličini. Pa tako imamo flajere, postere, logo, jelovnike ili menije, banere za web i tako dalje. Mi smo odlučili da ćemo raditi poster, pa ćemo ovdje odabrati s lijeve strane poster. Sada su nam se otvorili predlošci različitih postera. Klikom na pojedini od njih možemo ih uređivati. Ukoliko poster u svojem gornjem kutu ima ovaj znak, kao što možete vidjeti sa videom, znači da će to biti poster koji će imati i video elemente. A ukoliko nema takav znak, znači da će biti samo slikovni. S obzirom da je još uvijek aktualna pandemija ovim COVID virusom, pokušat ćemo napraviti jedan digitalni poster sa mjerama prevencije od virusa. Zato možemo ovdje gore u prostor za pretraživanje napisati health, što znači zdravlje, i pogledati kakve će nam predloške ponuditi vezano za zdravlje. Pa možemo ovdje pokušati pronaći neki predložak koji bi nam mogao pomoći da napravimo poster sa prevencijom od virusa. Evo ja ću odabrati ovaj predložak za pranje ruku. Vi možete odabrati bilo koji se vama sviđa. Kad se predložak otvori, kliknemo na naredbu Customize template i uredit ćemo predložak. Predložak se sastoji od određenih gotovih dijelova, teksta i slika, koje mi sve možemo promijeniti. Također možemo dodati neke druge slike ili zvuk ili video, urediti tekst, odrediti kakav će biti raspored elemenata na samom posteru, dodati clip art oblike ili promijeniti pozadinu. Idemo pokušati za početak promijeniti ovaj naslov. Dakle, jednostavno brišemo tekst koji je ovdje upisani i umjesto njega pišemo svoj tekst. Naprimjer, kako pravilno oprati ruke. Možemo malo ovako. Evo ga. Možemo imati i podnaslov, a ako nam ne treba, jednostavno ćemo ga označiti i obrisati.
Nakon što smo na isti način namjestili, promijenili i uredili sav tekst koji nam treba na našem plakatu, idemo vidjeti što je sa slikama. U ovom slučaju nama zapravo sve slike odgovaraju, ali ukoliko želimo neku sliku promijeniti ili dodati neku drugu sliku, to možemo napraviti ovdje u naredbi foto. Odabirom naredbe za ubacivanje fotografije možemo staviti neku fotografiju koju već imamo na našem računalu. Ja preporučam da koristimo naredbu Add Stack Photo, gdje ćemo odabrati da želimo samo besplatne slike sa nekog od ovih servisa. Kad pronađemo sliku koju želimo, odaberemo je i dodamo. Nakon toga sliku možemo povećavati, smanjivati i stavljati je na željeno mjesto. Također možemo koristiti i naredbe koje nam se nude s desne strane, a koje omogućavaju stavljanje slike naprijed ili iza nečega, dupliciranje slike, brisanje slike, smanjivanje prozirnosti ili povećavanje prozirnosti slike, rezanje slike i razni drugi efekti. Preporučam da ih isprobate samostalno. Na naš plakat, odnosno poster, možemo također dodavati i clip art, dodavati različite oblike, ako su nam oni potrebni, u koje onda možemo pisati po želji i tekst. Također možemo i uređivati pozadinu. Svoj poster možemo mu mijenjati veličinu, spremit ga, ali ono što nama zapravo treba u ovoj besplatnoj inačici bez registracije je preuzimanje postera, odnosno plakata, na naše računalo. Dakle, odabrat ćemo naredbu Download. Nakon što se javi ovakav dijaloški okvir, odabrat ćemo da želimo spremiti sliku, s obzirom da nema nikakve video dijelove, dakle, odabrat ćemo besplatno Basic Image, odnosno sliku koja će biti u JPG formatu i Gumbić Download. I sada se naš poster spremio u našu mapu preuzimanja pod ovim imenom koji kasnije možemo promijeniti, odnosno preimenovati. Evo ovako on izgleda kad ga pogledamo sa programom fotografije na našem računalu. Sada kada ste naučili izraditi svoj digitalni poster, evo i zadatak za vježbu. Pokušajte izraditi digitalni poster povodom Dana planeta Zemlje ili poster kojim ćete pokazati kako čuvati vodu ili šume. Osmislite neku kratku parolu, izreku ili haiku pjesmu s temom čuvanja i zaštite prirode i izradite plakat prema današnjim uputama. Za spremanje i preuzimanje, ukoliko vas Poster My Wall bude tražio, možete upotrijebiti ovaj student login, informatika ili zemlja ili voda. Rad preuzmite na svoj uređaj i spremite u svoje portfolio ili objavite u svojoj virtualnoj učionici. Sigurna sam da će među vašim radovima biti jako puno kvalitetnih i lijepih postera. Ponovimo kroz ovu infografiku što vam je zadatak. Dakle, prvo odaberite temu postera, hoće li to biti dan voda, dan planeta Zemlje ili čuvanje vode, šume. Odaberite neku parolu, izreku, napišite haiku pjesmu i iz toga izradite digitalni plakat koristeći stranicu postermywall.com. Preuzmite plakat na svoj uređaj i podijelite svoj rad i spremite ga u svoj e-portfolio. Ukoliko ste uspješno izradili svoj prvi digitalni poster, nema nikakvog razloga da se na kraju ove video lekcije osjećate loše. Zato se nadam da ste svi veseli, nasmijani i sretni. Također se nadam da ćete ovo svoje znanje i vještine koje ste stekli tijekom ove video lekcije iskoristiti u svim predmetima gdje god postoji potreba ili mogućnost izrade digitalnog postera. Želim vam puno uspjeha u izradi vaših digitalnih postera, kao i općenito u svem vašem radu. Do neke iduće lekcije, lijepo vas pozdravljam. Doviđenja!